Put oslobođenja, put povjerenja. Sindikat trgovine i uslužnih djelatnosti već nekoliko godina zaredom 29. april obilježava kao svoj dan. Radnici u ovom sektoru konstantno se susreću sa problemom da ne mogu iskoristiti svoje zakonom zagarantovano pravo na godišnje odmore i praznike. Pa tako na ovaj dan ukazuju na činjenicu da većina ovih radnika praznike provede na radnom mjestu. Sindikat nastoji vratiti i izgubljeno povjerenje radnika. Prvomajski praznik trebao bi se obilježavati kao dan na koji će sindikati artikulisati svoje zahtjeve i boriti se za radnička prava. Međutim, u našoj zemlji situacija je drugačija, naročito za radnike u trgovini i uslužnim djelatnostima. Nažalost, praznik koji se u ovoj zemlji još uvijek slavi, međutim i tu na sceni imamo svojevrsnu segregaciju jer taj praznik slavi upravo samo jedan dio radnika ove zemlje, a radnici u privatnom sektoru, za njih je to sasvim normalan radni dan. Predsjednica sindikata trgovine i uslužnih djelatnosti naglasila je kako je Savez samostalnih sindikata udaljio se od svoje prave funkcije, da štiti i bori se za prava radnika, što nam opet govori o podijeljenosti među sindikalcima u Savezu. Ugled, odnosno da kažem neugled, sindikata među radnicima kriv između ostalog i za stanje radničkih prava. Ono što je za nas sindikat trgovine vrlo jasno, dakle nije pitanje hoćemo li, mi smo to davno rekli da hoćemo da mijenjamo sindikat. Ono što je naše pitanje i ono što danas želimo pitati naše kolegice i kolege iz drugih sindikata jeste kako napraviti to dovoljno brzo jer radnici, bojim se, više nemaju vremena da čekaju da sindikati shvate svoju ulogu i svoju odgovornost. Sindikat trgovine i uslužnih djelatnosti okupio je tim stručnjaka i ekonomskih analitičara kako bi otvoreno i konstruktivno razgovarali o problemu nepovjerenja u sindikat. Centar za društvena istraživanja i analitiku Američkog univerziteta u Sarajevu uradio je i analizu na tu temu. Jedno od interesantnih pitanja bilo je da li smatraju sindikat transparentnom organizacijom. Čak, dakle, 59 ispitanika smatra da to nije slučaj. Mislim da su to prilično poražavajući rezultati, pogotovo ako se osvrnemo na rezultat da je 81% ispitanog uzorka mišljenja da je sindikat pod uticajem političkih stranaka. Provedena analiza samo potvrđuje koliko je nužna promjena čelnih ljudi u Savezu sindikata, s obzirom na to da gube podršku i sindikalaca i radnika. Ekonomski analitičar Damir Miljević naglasio je kako je općenito položaj radnika izuzetno loš, uz niske plate i nerijetko rad na crno ili sivo. Mišljenja je i da je značaj trgovine i usluga u našoj zemlji i više nego podcijenjen. Kad saberete zaposlene u trgovini i uslužnim djelatnostima, to su djelatnosti koje zapošljavaju najviše ljudi u ovoj zemlji. Prema tome, i sa tog stanovišta jako je važno, s jedne strane, kakav je položaj ovih djelatnosti u kompletnom ekonomskom sistemu, a s druge strane, položaj radnika u tim djelatnostima. Sindikat trgovine i uslužnih djelatnosti spreman je ići u promjene te vratiti povjerenje ogorčenih radnika. Ističu, sami ne mogu mijenjati sindikat, te očekuju podršku od drugih granskih sindikata. Ključni problem je, kako je Beširević naglasila, loš trenutni ugled koji Savez sindikata ima. 14. kongres za izbor novog predsjednika još nikada nije nastavljen, a što bi bio prvi korak ka vraćanju povjerenja sa novim vodstvom.